jer anđelima svojim zapovjedi da te čuvaju na svim putima tvojim. Na rukama će te nositi da se ne spotakneš o kamen. Meditacije o Euharistiji. Euharistija kao savez. Bog je sklapao s ljudima savez. To je svečani dogovor između dva sudionika u tom činu. On se potvrđuje nekim izvanjskim znakom koji ostaje prisutan kao pečat. Ljudi su često sklapali saveze jedni s drugima, obećavali su pomoć, zaštitu, usluge, suradnju i drugo. Uvijek su ljudi na taj način željeli ojačati svoje životne mogućnosti. Tako je i Bog htio s čovjekom ući u savez. To je veličanstvena ponuda kojom se Bog okretao čovjeku. U povijesti spasanja poznati su nam neki konkretni čini sklapanja saveza između Boga i čovjeka, Boga i naroda. Bilo je to najprije savez s Noom poslije općeg potopa. Čovjeku je tada obećana sigurnost i mir. Čovječanstvo će započeti novu etapu širenja po kugli zemaljskoj. Bog očekuje da čovjek potpuno odgovori tajni svoje stvorenosti, to jest da živi u svjetlu volje Božje. Drugi savez koji se u Bibliji spominje je onaj s Abrahamom. To je puno osobniji savez. On će ostati u temeljima Božjega naroda u daljnjem tijeku povijesti spasenja. Abrahamu je obećana zemlja i potomstvo. Abrahamov odgovor je potpuno povjerenje u Boga. On će u tome biti vjeran. Kasnije generacije u Abrahamu će gledati uzor vjere i bliskosti s Bogom. Treći savez sklopljen je s narodom koji je izišao iz kućarovstva iz Egipta. Predstavnik je Mojsije. Bog nudi narodu trajnu zaštitu i mir. Od naroda očekuje vjernost zakonima. Zakon Božji je izraz ljubavi i brige kojom Bog prati čovjeka i želi da čovjek dugo živi i da mu dobro bude na zemlji. Povijest govori o ljudskoj nevjeri savezu. Čovjek se okretao na krivu stranu. Odabirao je zlo, a ne dobro. Prokletstvo, a ne blagoslov. Bog nije prestao čovjeka zvati na savez ljubavi kojim bi htio osigurati punini života i vječnu sreću za svakoga čovjeka. Dolazi na svijet jedinstveni i najveći prorok, učitelj svih vremena i vođa na svim drugim vođama. Dolazi Isus, Sin Božji, Bogo čovjek. U njemu je po krvi njegovoj sklopljen novi savez između Boga i naroda, Boga i crkve. U Isusu će taj savez uvijek ostati stabilan, siguran, jer je Isus vjeran. Čovjek će u Isusu biti uvučen u taj trajni i novi savez. Događa se to po sakramentu krštenja, ali na osobit i direktan način u svakoj svetoj misi. Tu se izričito spominje Isusova krv koja je prolivena da se izbrišu grijesi svijeta.
Svaka nas misa toga sjeća, budući da se u svakoj misi ponavljaju Isusove riječi s posljednje večere: ovo je krv moja, krv novoga i vječnoga saveza koja se prolijeva za vas. U svakoj misi imamo i mi danas prigodu da po Isusu i u Isusu obnavljamo jedini istinski savez, a to je savez s Bogom od koga zaista sve ovisi. Euharistija kao zahvaljivanje. Grčka riječ euharistija, koju često u kršćanskim krugovima upotrebljavamo za misu, znači zahvaljivanje. Tom riječi označujemo temeljni vjerski kršćanski obred koji se kod nas u Hrvatskoj popularnije naziva svetomisom. Ipak u posljednje vrijeme naziv euharistija sve je prisutniji i sve se jače koristi za označavanje te tajne vjere. Riječ je najprije povezana sa samim Isusom. Kad god Isus uzima i dijeli kruh, bilo to u pustinji za mnoštvo ili u Emausu za dvojicu učenika, bilo to na gozbama kod ljudi koji su ga pozivali da s njima blaguje ili na posljednjoj večeri sa svojim učenicima, uvijek najprije zahvaljuje Bogu Ocu, tada ga lomi da bi onda darovao onima koji od njega primaju kruh. Tada je to blagoslovljen kruh, a po svjetlu koje nam je darovano u posljednjoj večeri, to je kruh života, jedinstvena hrana njegove ljubavi. Radi Isusova zahvaljivanja nad svakim kruhom, sveta misa, njegova posljednja večera, zove se euharistija, molitva i žrtva zahvalnica. U misi imamo mogućnost zahvaljivati za sve. To je zahvala za život i za sunce koje Bog daje da svijetli dobrima i zlima, te za kišu koju Bog daje obilno i pravednima i nepravednima. To je zahvala za sve ono čime podržavamo život, osobito za mogućnost da steknemo hranu za tijelo i potom hranu za dušu. To je zahvala za život svih onih dobrih ljudi koji nam obogaćuju život svojom prisutnošću i ljubavlju. To je zahvala za jelo i odjelo. U svetoj misi smijemo zahvaljivati za zdravlje, ali i za bolest koju misa može preobraziti u žrtvu ljubavi. Međutim, iznad svega u svakoj misi cijela crkva zahvaljuje za neizrecivi dar neba, za osobu Isusa Krista, za njegovo utjelovljenje, njegov dar života u muci i smrti i za njegovo uskrsnuće. To je najjasnija proslava Boga Oca, to je najvjerniji čin poslušnosti Ocu. Zato crkva po tom činu svete mise uvijek iznova blagoslivlje Boga i zahvaljuje mu za pohod neba u osobi Isusa Krista. Sveta misa nam uvijek iznova govori da živimo u punini vremena kad je Bog odlučio poslati Sina svoga. Svečano slavimo euharistiju i sa zahvalnošću se sjećamo neizrecivog dara i želimo dublje uroniti u tu tajnu vjere, kako je uvijek nazivamo nakon podizanja. Zato i mi u svakoj misi zahvaljujemo. Na početku euharistijske molitve u svakoj misi svećenik nas svečano poziva da hvalu damo Gospodinu Bogu našemu. Zahvaljivanje je način molitve crkve
koji će nas postepeno pripraviti i prenijeti u vječno zahvaljivanje kojem se nadamo za stolom u Kraljevstvu Božjem. Euharistija kao pretvorba. U ritmu ljudskog života neprestano doživljavamo promjene. One su povezane s biološkim rastom, a zatim i s drugim različitim okolnostima koje ne ovise o nama. Nekada su nam promjene dobro došle, a katkada se bojimo stanovitih promjena. Postoje čudne silnice u nama ljudima. Htjeli bismo mnogo toga zadržati zauvijek i strepimo pred pomišlju da bi se nešto moglo promijeniti. A opet za mnogo toga bismo htjeli da se mijenja i pokušavamo koliko je do nas učiniti da tako i bude. Stari su filozofi definirali stvarnost kao nešto što stalno teče, što se stalno mijenja. Ništa nije stabilno. Tek je s pojmom Boga povezana stabilnost i nepromjenjivost. Tako i mi živimo od danas na sutra. Već nas ritam vremena pozorava na neprestano mijenjanje i na nezaustavljiv tok našeg života. U nama postoji duboka čežnja za promjenama. Uvijek je to čežnja za promjenama na bolje. Htjeli bismo bolje ocjene u školi, bolje prijatelje, bolje radno mjesto, bolje poslodavce, bolje odijelo, bolje uvjete života u ljepšem stanu i mnogo drugog. Veseli nas svaka promjena na bolje. Nažalost, ne događa se to uvijek tako. Često nam se obećavaju promjene, a razočara nas činjenica da to nije na bolje, da nije na dobro i da nam nije bolje. Isus je došao učiniti radikalnu promjenu na svijetu. Došao je mijenjati ne toliko svijet oko nas, nego nas same. Došao je ponuditi čovjeku izazov da kvalitetne promjene u svijetu ostvari na najsigurniji način, vlastitim promjenama u svojem srcu. To nije uvijek lako. I mi sa tome opiremo. Pomišljamo često da su drugi oko nas potrebni obraćenja i promjene, a mi da smo dobri i u redu. S tim uvjerenjem nećemo nikada doprinijeti preobrazbi svijeta na dobro. U svetoj misi događa se uvijek, prema vjeri kojom crkva prihvaća Isusove riječi, pretvorba kruha u tijelo Kristovo, vina u krv Kristovo. Tada to postaje pričest kojom se vjernici kod svete mise pričešćuju. To je neizreciva pretvorba. Od ograničenog ljudskog truda što ga ugradi u stvarnost kruha ili vina, Bog čini neizrecivi dar, dar samoga sebe u stvarnosti Isusova predanog tijela i prolivene krvi za sve ljude. I tada nam to postaje hranom. Isus želi da se hranimo tom hranom, hranom koja je utemeljena na jedinstvenoj pretvorbi, kako bi ona u nama ostvarila daljnje promjene. Sa svakom pričešću mi vjernici prihvaćamo Isusov izazov da se ugradimo u ovaj svijet i da svijet oko nas što radikalnije i što brže postane Kraljevstvo Božje, to jest svijet ljubavi i mira, svijet povjerenja i istine. Tako pretvorba u svetoj misi postaje polazištem za sve promjene u našem životu koje nas vode prema cilju.
Euharistija, stol zajedništva. Svaka kuća, svaki stan ima pored drugog pokućstva barem po jedan stol. Ljudi sjedaju za stol kad žele nešto blagovati. Uvijek je za stolom ljepše i ugodnije jesti nego na brzinu s nogu staviti u usta potrebnu hranu. Za stolom je to mirnije i dostojnije za čovjeka. Ljudi sjedaju za stol kad žele razgovarati. Katkada mora to biti okrugli stol da se svatko osjeti jednako važan i poštovan i da se izbjegne stanovito isticanje ili ponižavanje pojedinaca. Za stolom se lakše ulazi u iskreni prijateljski razgovor. Kad se sjedne za stol imamo osjećaj da ne želimo na brzinu i površno rješavati stvari i probleme, već se upuštamo u istinsko suočavanje i hrabru izmjenu misli. Na stolu držimo potrebne stvari. Stol može biti radni, ali i mjesto blagovanja. Kad ulazimo u mjesta ljudskih okupljanja i opuštenosti, u restorane ili u mjesta kratkog predaha, uvijek tražimo prazni stol i drago nam je ako je na pravom mjestu koje nama odgovara da možemo s osobama mirno razgovarati. Stol je mjesto susreta. Mislim da u godini koja je u kršćanstvu na osobit način posvećena Euharistiji, ne smijemo zaboraviti da je Isus ustanovio tu najveću tajnu vjere, najdraži sakrament, upravo za stolom. Bio je to stol posljednje večere. Zatim stolom našao se Isus sa svojim učenicima. On je to živo želio. Sretao se on s njima i na ravnu, i na gori, na moru i uz obalu. Ali kad je htio ostaviti njima oporuku svoje ljubavi, onda je to učinio za stolom. Bio je to trenutak dubokog povjerenja i istinskog zajedništva. Bio je to čas one zadnje istine Isusovog predanja. Isus je htio da to bude za stolom. Htio je da i njegovi učenici sjede s njime za stolom. Pretpostavlja se da osobe koje sjedaju za stol i žele blagovati hranu ne nose u srcu mržnju jedna na drugu. Stol blagovanja okuplja prijatelje ili od neprijatelja čini prijatelje. To je onda mjesto pomirenja i prijateljstva. Kršćani nastavljaju Isusovu zadnju večeru u svakoj misi. Oni se sabiru. U centru takvog susreta je stol. Mi smo nažalost previše naviknuti na riječ oltar jer nam je i ona sveta. Ipak ispravnije bi bilo vidjeti kod svete mise stol, obiteljski stol Božjega naroda, Isusove zajednice. Tako ćemo svoj dolazak na misu shvatiti odgovornije prema svima onima koji skupa s nama sudjeluju na misnom slavlju. Preuzet ćemo na sebe odgovornost za bratsku ljubav i međusobno povjerenje. To sigurno i Isus želi od svih nas kad se nađemo na svetoj misi oko zajedničkog stola gdje se lomi, dijeli i blaguje kruh života, sveta pričest.